Gledate vijesti iz općine Udbina. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme stajao je ondje narod i promatrao, a podrugivali se i glavari govoreći, druge je spasio, neka spasi sam sebe, ako je on Krist Božji izabrani. Izrugivali ga i vojnici, prilazili mu i nudili ga octom govoreći, ako si ti krađidovski, spasi sam sebe. A bijaše i natpis ponad njega, ovo je kralj židovski. Jedan ga je od obješenih zločinaca pogrđivao, nisi li ti Krist, spasi sebe i nas. A drugi ovoga prekoravaše, zar se ne bojiš Boga ni ti koji si pod istom osudom? Ali mi po pravdi jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Onda reče, Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljestvo svoje, a on će mu zaista ti kaže, danas ćeš biti sa mnom u raju. Riječ je Gospodnja. Slava, slava, slava.